Put oslobođenja, put povjerenja. Osim boraca, u Sarajevu su protestovali i političari, i vijećnici, i načelnici iz Unsko-sanskog kantona. Migrantska kriza u Ukrajini natjerala ih je na očajničke mjere. Okupili su se ispred zgrade državnog parlamenta, pozvali su vijeće ministara i ministarstvo sigurnosti da konačno reaguju, nakon čega su pozvani na sastanak kod ministrice za ljudska prava i izbjeglice. Prema riječima ministrice, sastanak se smatra uspješnim, a predstavnici vlasti Unsko-sanskog kantona spremni su prihvatiti bilo koju lokaciju od Bihaća do Petrovca, osim one koja graniči sa Republikom Hrvatskom. Ministrica za ljudska prava i izbjeglice BiH konačno je situaciju u Ukrajini shvatila ozbiljnom. Na proteste gleda kao poruku da je stanje u tom kantonu alarmantno. Kaže, potrebno je zajednički raditi na rješenju jer su svjesni da se sve aktivnosti u Unsko-sanskom kantonu vode u interesu građana i migranata koji se tu nalaze. Počelo je opremanje centra u Velikoj Kladuši. Određena je lokacija u Lipama kod prihvaćena kao prihvatljiva lokacija, Lipe kod Petrovca, i sve snage koje će biti uprte u buduće i usmjerene prema Unskom kantonu vodit će se u koordiniranoj aktivnosti kao što je to bilo i do sada, a možda sada i na nešto većem nivou, kako bi građani i migranti osjetili poboljšanje. Lokalne vlasti saglasne su s ovim zaključkom, ali do konkretnih rješenja nije došlo, kazao je gradonačelnik Bihaća. Dodao je da je njihov dolazak u Sarajevo bio posljednja mjera i sa sigurnošću kaže da je opravdan. Drugačije se neki mehanizmi ne bi pokrenuli. Imam osjećaj da u ostalim dijelima Bosne i Hercegovine ljudi nisu svjesni koliko je teška situacija, posebno u Bihaću. Dole imate 4000 ljudi, preko 1000 ljudi je svaki dan u ulicama. I da nismo ovo uradili, sigurno bi ovo išlo sporije, i sad ćemo dočekati jesen i sad ćemo dočekati zimu da nije završeno ono što je trebalo biti završeno. Da bi grad Bihać bio rasterećen silnim migrantima, potrebna su velika financijska sredstva, istakla je Borovac. Sredstva koja je dobio UNHCR i OEM trebaju da budu utrošena na adekvatan način. I prema tome i mi ćemo sa svoje strane kao odgovorna vlast insistirati da imamo i kontrolu na trošenjem tih sredstava, jer ona su isključivo namijenjena, kada je u pitanju UNHCR, za rješavanje pitanja imigrantske krize u Unsko-sanskom kantonu. Ispred zgrade parlamenta Bosne i Hercegovine okupilo se oko 30 predstavnika lokalne vlasti iz Unsko-sanskog kantona. Već 8 mjeseci lokalna vlast i građani ovog kantona hrane ljude, vode računa o njima i smatraju da konačno onaj koji je zadužen za ovaj problem po zakonu mora preuzeti odgovornost i da tu krizu vodi i upravlja. Mi osjećamo taj problem i naša reakcija je upravo u pravcu tom da ne gledamo kako ti ljudi pate. Znači, mi želimo pritisak napraviti na državne institucije, aktivirati, da riješimo pitanje smještaja, zbrinjavanja tih ljudi. Mi jednostavno se ih bojimo. Oni su već počeli provaljivati po kućama, počeli su krasti. Bojimo se najviše zime. Oni moraju negdje spavati. Oni na zime nisu navikli. Tu će biti veliki problema. Lokalne vlasti u Unsko-sanskog kantona nemaju kapacitet da riješe ovu situaciju. U ovom slučaju država je ta koja polaže svoj ispit i na koju apeluju da se svjesno i aktivno uključi u problem migracija. Malo je do sada urađeno da se pritisak na Veliku Kladušu i Bihać smanje. Određene aktivnosti na terenu već postoje, a nova nada se pojavila odmah nakon sastanka. Dok su trajali protesti Krajišnika, dio državnih zastupnika, oni iz SNSD-a i DNS-a, zatražili su smjenu ministra sigurnosti, smatraju ga krivim za eskalaciju migrantske krize. Obrazlažući zahtjev, naveli su da je ministar nekoliko puta ignorisao, minimizirao, pa čak i ismijao ozbiljna upozorenja institucija. Mektić odgovara u svom stilu: lupaju jer su nemoćni. Inicijativa za smjenu Dragana Mektića upućena je u parlamentarnu proceduru. Zastupnici SNSD-a i DNS-a koji su pokrenuli očekuju da se državni parlament očituje na sjednici 4. septembra. Svjedoci jesmo činjenice da je cjelokupna javnost u Bosni i Hercegovini uznemirena neadekvatnim politikama zajedničkih institucija, prije svega bezbjednostnih agencija na nivou Bosne i Hercegovine i permanentno ministarstva bezbjednosti, što je juče i konstatovano na Komisiji za odbranu i bezbjednost predstavničkog doma, odnosno zajedničkoj komisiji oba doma, i u skladu sa svim našim bazičnim stavovima
kroz vrlo jasan stav da je najodgovorniji za migrantsku krizu ministar Mektić. Juče smo na Komisiji za odbranu imali priliku da čujemo direktora državne granične službe, gdje je potpuno kontradiktorno u odnosu na ono što govori Dragan Mektić, da institucije kontrolišu migrantsku krizu. Svi u Bosni i Hercegovini svjesni su činjenice da se ne kontroliše migrantska kriza i da tu ima ozbiljnih problema. Drugi zastupnici bili su iznenađeni ovim pitanjem, ali i samom inicijativom. Bože, ti pomozi, sad se sjetimo na kraju mandata, možda garant će im uspjeti. Ministrica za izbjeglice Semiha Borovac tvrdi suprotno od zastupnika koji su za njegovu smjenu. Kaže da je Dragan Mektić svojim djelovanjem ublažio migrantski udar. Dakle, on radi na sprječavanju ulaska migranata u granicu, radi na obezbjeđenju dovoljnih snaga operativno na terenu. I evidentno je da je ulazak migranata u posljednje vrijeme, kako je taj angažman sa strane ministarstva urađen u opadanju. Inicijativa je upućena predsjedavajućem vijećem ministara Denisu Zvizdiću i trebalo bi da se nađe na sjednici predstavničkog doma 4. septembra. Ministar bezbjednosti nije bio prisutan na sjednici parlamenta Bosne i Hercegovine i nije želio reagovati na ovu inicijativu.